nastupe, kolegice i kolege, dragi prijatelji, sve najbolje u novoj godini. Počelo je burno, žestoko, eksplozivne naprave pucaju po Zagrebu. Moramo znati da apsolutne sigurnosti nema, ali čvrsto sam uvjeren da će Zagreb i Hrvatska ostati one što su bile sve ove godine, i za vrijeme rata, i za vrijeme moje mladosti, i za vrijeme mladosti onih koji su stariji od mene, a to je siguran grad u kojem se živi dobro, otvoreno i kvalitetno. I da se tu ništa neće promijeniti, a prve naznake su da i je tako, i da će ostati tako. Kad smo već kod otvorenosti, uz ovu prostoriju je vezano puno emocija mnogih od nas, pa i mojih. Ovdje sam prije 5,5 godina, kao tada još uvijek, kandidat u nastajanju za predsjednika ove velike hrvatske stranke i građanske stranke, rekao neke rečenice koje nisam rekao slučajno. Jedna od njih je bila da ću SDP, ako mi se da povjerenje, voditi kao otvorenu stranku, otvorenih ljudi i otvorenom društvu. Ta rečenica, to opredjeljenje je danas jednako važno kao i onda i bit će važno i u godinama koje su pred nama. Jer ovu vladu, ovu zemlju i ovu stranku vjerujem i vidim da vodimo, ne ja sam, nego svi mi i predsjedništvo stranke kao otvorenu stranku, otvoreno društvo u kojem su ljudi slobodni, kojim imamo određeni sustav vrijednosti, koji ne smatramo apsolutnim, koji drugima ne namećemo silom, prijetnjama, uvredama, nego dugim i upornim dijalogom koji katkada zna biti dosadan. I to su svi motivi onoga što radimo od početka našeg mandata i tako ćemo i nastaviti. Jer u politici odluke morate donositi. Na kraju dana nekakvu odluku morate donijeti. Ako ne donosite odluke, sve stoji i napredak ili promjene nisu nikada išle bez barem malog konflikta i nikada nisu išle čistim konsenzusom. I u politici kao ni u životu. I kada znate koji vam je cilj, nije jamčeno da do tog cilja vodi pravocrtna linija, crta, pravac, nego vodi put. A taj put je posao svakog političara, političke stranke, udruge građana, svjetonazora, da održi taj put, da ga nađe, da se na tom putu ne izgubi. Konkretnije o stvarima koje su iza nas, neću govoriti, a o stvarima koje su pred nama ćemo govoriti jako konkretno. Pred nama su i lokalni izbori i to u ovom trenutku druga najvažnija stvar za stranku. Prva najvažnija stvar za stranku je stanje u Hrvatskoj, rad vlade i hrvatski gospodarski rast i stabilnost. Čak i u godini lokalnih izbora ovo prvo je najvažnije za stranku koja ima odgovornost vlasti. I ne smijemo dopustiti da nas lokalni izbori i politička prepucavanja i ratovi koji će biti odmaknu tog puta da nas krenu pozornost. Naravno, politička smo stranka i naš uspjeh, na neki način i naše prolazno vrijeme verifikacije u očima građana našeg grada biti će lokalni izbori. Imamo kandidate u velikoj većini sredina do sada. Ono što još nije završeno, molimo i apeliramo da se završi. Bilo je nekih nesporazuma, ali to je normalno u političkom radu. Kao što znate i vidite, autonomiju lokalnih organizacija se poštuje u 99% slučajeva. I tako će biti i dalje. U 99% slučajeva. Tamo, to moram reći radi javnosti, a ovdje ćemo o tome razgovarati otvorenije, tamo gdje smatramo kao predsjedništvo, kao kolektivno tijelo da treba nešto poduzeti, tamo ne smijemo i nećemo sjediti prekriženih ruku. Jer to nije posao predsjedništva stranke. Posao predsjedništva stranke je da tada, kada je potrebno, kada je to neugodno, kada to nitko ni od nas ne priželjkuje, da djelujemo i da preuzmemo odgovornost za to. Najlakše je sjediti i praviti da se ništa ne događa. Kako to završava i šta se u takvom slučaju događa, vidjeli smo u Hrvatskoj u zadnjih 5-6 godina. Da se na vrijeme radilo, a tada se radilo puno većim nepogodama. Mi nemamo nepogodu. Mi imamo dileme. A dileme u politici su teške i odgovor nije uvijek jednoznačan i kao što sam rekao, nije neka velika mudrost, ali činjenica života i politike. Cilj je jasan, pobjeda. Pravac nije put do cilja. Put je drugačiji. I ne smije biti preskup. I ne smijete platiti cijenu koju niste u stanju podnijeti. Jer tako se ponašaju neodgovorne stranke i neodgovorne države. Ovo je godina izazova, kao i svaka prethodna u zadnjih 30 godina. Ali na drugačiji način, kao i svaka prethodna u zadnjih 30 godina. Jedan razvojni model na kojem je Europa, pa i Hrvatska, na njezinom, neću reći repu, jer nije na repu, ali malo sa strane, rasla, razvijala se, napredovala, taj razvojni model je stao.
i najveći ekonomski umovi, društveni umovi, politički, neću reći umovi, nego autoriteti, nemaju jasan odgovor kako dalje i na koji način. Bićemo članica Europske unije od sredine ove godine, to čvrsto vjerujem, bez obzira na neke sitnije poteškoće na tom putu. I tada, konačno, više nema nikakvih izgovora. Dakle, imamo zajedničko tržište, imamo puno veće šanse nego do sada, ali naravno imamo i puno veće izazove. Morat ćemo raditi u puno zahtjevnijem i kompetitivnijem okruženju nego do sada. Vi se sjećate kako je to nekad bilo. Od polica do svake druge vrste konkurencije. Nekad je bio jedan proizvod, kako ga je uopće bilo, pa je bilo dva, pa je bilo pet, sad ih ima 30 i više ne znate koji da odabirate. A svi su deklarirani na sličan način. Tako je i danas u Europi, tako je u svijetu. Teže dolaze novi, mlađi, ne nužno biološki mlađi, nego mlađi u idejama, oni koji nudi nešto novo i oni ko se tu snađe, a da ne prekraši temeljna pravila, taj uspio. Duboko sam uvjeren da mi kao vlada, kao SDP-ova vlada, kao koalicijska vlada, kao nacija, dakle kao zajednica građana ove zemlje, imamo velike realne šanse. Ne puste priče, nego realne šanse da tome uspijemo i da zadržimo stabilnost. Koliko god u Hrvatskoj bilo teško, u ovom trenutku Hrvatska je u ovom okruženju jedna relativno stabilna država. To kažem zato i upravo tako, jer vidimo da države koje su do jučer bile obrazac stabilnosti i uspjeha proživljavaju danas ozbiljne probleme. Ozbiljne probleme. Države koje su bile ljubimci međunarodne zajednice Europe, koje su imale kontinuirane stope rasta, danas ne da ih neće imati, nego ne mogu uopće razmišljati o tome kada će ih imati. U cijeloj toj priči Hrvatska je u nekakvoj zlatnoj sredini. Sredini, ne zlatnoj sredini. Nažalost, danas nema zlatne sredine. I na nama je da objasnimo i sebi i našim građanima da ovako kako je išlo ranije ne može, da danas nitko u Europi, pa ni najbogatiji, nemaju unaprijed predodređeno pravo na kontinuirano visoke stope rasta i na razinu potrošnje koju su nekada imali. I upravo tu treba naći pravu mjeru. S ovim ću zaključiti. Prva godina je bila godina odricanja i sustezanja, ne štednje. Jer po 10. put štedite ono što realno imate. Kada vam banka ili kreditori pozajme novac, onda ne štedite, nego njima razumno i racionalno raspolažete, konsolidirate se. Mi smo u tome bili racionalni, htjeli smo biti još i bolje u tome. Međutim, štednja ima svoje granice. Ne zato što je to sada iznenada rekao jedan ekonomist Međunarodnog monetarnog fonda, nego zaista treba naći pravi omjer između dakle, fiskalne konsolidacije i ulaganja. I to nije jednostavno. I na to nema nitko jasan i jednoznačan odgovor. Vidjeli smo isto tako da je gotovo, definitivno gotovo, sa politikom monetarnih prilagodbi u kojem ćete devalvacijom nacionalne valute danas u 2012. godini postati konkurentni i preplaviti tržišta koja samo čekaju vaše stolice i trupce za 10% niže iznose. Tog više nema. Države koje su tako funkcionirale, još su nam dojučer bile uzor razvijenosti, visine plaća, bogatstva, išli smo tamo u shopping. Međutim, kad su ušli u eurozonu, s tim je bilo gotovo. Nekad se drahma, lira, pezos mogu devalvirati svakih 10 godina i privremeno postići veću konkurentnost, tog više nema. Euro je zabetoniran. I u toj zoni uspijevaju samo oni koji su realno konkurentni. A konkurenta ne možete biti rušenjem, periodičkim rušenjem cijena poluproizvoda, nego najkvalitetnije robe. Zato Njemačka u tom svijetu udara, to bi se boksačkim jezikom reklo, dosta iznad svoje težine i svoje kategorije, jer se uspjela u području proizvodnje nositi sa još većima, još težima od sebe. I samo oni koji tako shvaćaju konkurentnost, dakle kao ideju, veću produktivnost i veću upornost, a ne kao poigravanje monetarnim instrumentima, samo takvi su danas uspješni. I samo takvi će za 5-10 godina biti uspješni. I nažalost, ta linija podjela u Europi je više nego očita. Moramo gledati prema gore, a ne prema dolje. Hvala vam.